poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite još jednu ekoformu. Evo što vam donosimo u današnjoj emisiji. Čistoća Split donosi nove promjene sustava gospodarenja otpadom, od novih zelenih otoka do polupodzemnih spremnika. O svim novinama razgovarali smo s glavnim poslovođom operativno-tehničke službe. Projekt Biraj biciklu ispunio je svoj cilj. Građani Splita i okolnih područja sve više biraju biciklu kao sredstvo javnog prijevoza. Više o ovom hvale vrijednom projektu reći će nam pročelnica službe za razvoj grada. Građani iz Splita su na informativnom štandu doznali sve o novom sustavu odvajanja otpada. Kakva je trenutna situacija na Marjanu? Odgovore donosi predsjednik društva Marjan. U Solinu se organizira ekočitaonica i radionica za djecu na Jadru. Ostanite s nama u sljedećim minutama. Evo, grad Split dobio je novu e-čistilicu. O čemu je riječ? Pa dobili smo novu čistilicu, to je nova čistilica Tehno Elektro 2.0. Ona je kapaciteta 1400 kg. Ona je kompletno na električni pogon. 10 sati može raditi bez ikakvog punjenja. Zbog svojih gabarita i pristupačna je i kvalitetna je za rad u urbanom dijelu grada, u najužem centru. Koštala je 1.400.000 kuna. 40% je financirana Fondom za zaštitu okoliša i zbog bešumnog rada je puno kvalitetnija nego ove čistilice koje smo imali prije. Imate li dovoljno opreme vezano za čistilice? Imamo i dovoljno rezervne opreme, s tim da ćemo i nabavljati sve što nam bude potrebno za održavanje, da kvaliteta i da usluga bude onakva kakva treba, odnosno kako Split zaslužuje. Evo, stavili ste i nove zelene otoke vezano uz adventski program u Splitu. Da. Pa za adventski otoci su bili poanta da prikažemo i da reklamiramo način odvajanja svih vrsta otpada, bilo plastike, bilo papira, bio otpada i miješanog komunalnog otpada. Postavljeni su na svim adventskim prigodama, zabavama, i bili su poanta samo da građanima prikažemo i da pokažemo način preko kojega odvajamo, kažem opet, sve vrste otpada. Evo, započeli ste i projekt gospodarenja, novog sustava gospodarenja otpadom na Plokitama. Možete li nam reći nešto više o tome? Što se tiče Plokita, na 12 lokacija su postavljeni polupodzemni spremnici. U njih odvajanje, znači, miješanog komunalnog otpada, plastike, papira i biootpada. Što se tiče odvoza, svakodnevno odvozimo miješani komunalni otpad. Papir odvozimo 2 puta tjedno, plastiku ćemo isto tako odvoziti 2 puta tjedno. Što se tiče broja odvoza, oni s obzirom na kontrolu i svakodnevno razmatranje o količini odvojenog otpada, broj i ritam odvoza ćemo povećavati. Trenutno odvozimo na ovakav način, s tim da bi zamolili korisnike da što kvalitetnije odvajaju sve vrste otpada. I da što smo i dali ovaj zahtjev da nam se pristupačnost svim lokacijama bude dostupna i kvalitetna, kako bi mogli u principu obavezu i odvoz obaviti onako kako treba u određenim terminima i u određenom ritmu odvoza. Kakav je trend odlaganja otpada Splićana? A što se tiče odlaganja, recimo u dijelu grada, recimo Barutana, Sirobuja, Kamen, Stobreć, tu što se tiče korisnika, kod svih njih odvozimo sve vrste otpada odvozimo od vrata do vrata, u određene termine, određeni ritmu odvoza. A što se tiče užeg dijela grada, tu je odvoz, znači tu je prostor gdje je miješani komunalni otpad, tu su i kontejneri za odvoz plastike i papira. Zadnje vrijeme se povećala količina prikupljenog papira i mislim da to sve ide u nekom kvalitetnijem smjeru nego što je do sada bilo. Možete li navesti neke nove projekte koje nas očekuju?
Pa gledajte, u dijelu, recimo u užem dijelu grada, ićemo isto tako na odvajanje plastike, papira i biootpada. Van samog centra će biti postavljeno ondje gdje se može postaviti posude za biootpad, jel? A već na određenim lokacijama postoje kontejneri u kojim će se bacati, inače, odlagati inače plastika i papir. A recimo van užeg dijela i van užeg dijela grada idemo na isto tako na odvajanje od vrata do vrata. Znači predjel, recimo ostalo nam još predjel Žrnovnice, tu već odvozimo od vrata do vrata miješani komunalni otpad. Sad ćemo ići u podjelu posuda za bio otpad, a preko vrećica odvajat ćemo plastiku i papir i uspostavit ćemo odvoz isto kao što imamo i na Barutani, Sirobuji, Stobreću, Kamenu. Zamolili bi građane Splita da što kvalitetnije odvajaju kompletan sve vrste otpada, bilo plastiku, papir i miješani komunalni otpad i bio otpad, i da za to isto tako koriste posude koje su dostupne u svakom kvartu grada. Hvala vam na razgovoru. Hvala vam. Projekt Biraj biciklu uspješno je priveden kraju. Rezultat je impresivan. Znatno je pospješen biciklistički sustav na području grada Splita i okolice. Jučer smo imali tu završnu konferenciju koja je održana u atriju gradske uprave grada Splita. Tu je u stvari grad Split zajedno sa svojim projektnim partnerima predstavio postavljanje sustava javnih bicikla i u sklopu tog sustava je postavljen 41 novi terminal s ukupno 242 bicikla, od čega je bilo 116 klasičnih i 126 električnih. Ovo je u stvari projekt čija je ukupna vrijednost iznosila 13,6 milijuna kuna i sufinanciranje sredstvima Europske unije iz kohezijskog fonda. Uz grad Split u ovom projektu su sudjelovali grad Trogir, grad Solin, grad Kaštela, općine Dugopolje, Dismo, Klis i Podstrane. I evo konačno u stvari naša urbana aglomeracija Split je povezana jednim sustavom, odnosno sustavom javnih bicikla koji je dostupan u stvari građanima cijelog ovog područja. Mi možemo ponosno reći da smo jedan od gradova, od pet top gradova na svijetu po iskorištenosti ovoga sustava. Od 2019. godine naši građani redovito koriste ovaj sustav i evo u mjesecu travnju smo imali zadnju informaciju da smo imali preko 34.000 korisnika i to su uglavnom bili građani grada Splita, a nešto manjem broju stvari turisti koji dolaze u naš grad, što nam je izuzetno drago da u stvari su građani prepoznali ovaj vid prometa i da sudjeluju stvari u zaštiti okoliša našeg grada i sve više koriste ovih sustav javnih bicikla i bicikle koje se nalaze u sklopu nje. Interes uporabe električnih i klasičnih bicikala je podjednak. Mogu reći da svi mi koji smo korisnici i ja kada dođete na postaju, naravno prije ćete iskoristiti mogućnost električne bicikle, svi znamo da je Split onako malo brdovit i da treba savladati uzbrdice, ali podjednak je interes korištenja jednih i drugih bicikla, jer evo kada dođete na postaju, stvari koristite biciklu koja vam je u tom trenutku dostupna. Ono što vam mogu reći i što je bila jedna od zanimljivih informacija koju smo jučer dobili, da evo građani Splita su potrošili preko 50 milijuna kalorija koristeći ove bicikle i vozeći bicikle na području grada Splita. Da je jedan korisnik jednu biciklu iz Splita vozio čak do Šibenika, pa evo mislim da je stvarno projekt uspješan i da su naši građani zadovoljni. I evo mi ćemo se kao grad skupa sa našom gradskom tvrtkom Split Parking koji upravlja cijelim sustavom pokušati nastaviti širiti cijeli sustav da bi evo i drugi dijelovi grada koji trenutačno nemaju postaje iste dobili u sljedećih par godina. Najveći broj korisnika su osobe od 18 do 40 godina starosti. Prema registriranim korisnicima su to, imamo različitih dobnih skupina, uglavnom je to ovako
mlađe životne dobi. Naravno, sustav ne dopušta korisnicima mlađima od 18 godina da upravljaju biciklama, jer je to nekakvi zakonski okvir koji smo morali ispoštovati. Evo, nekako mogla bih reći da je od 18 do 40 najveći broj korisnika. U cilju je unaprijeđenje biciklističke infrastrukture. Mi smo u sklopu ovog projekta izradili analitičku podlogu koja nam u stvari dala uvid u prostorne mogućnosti razvoja biciklističke infrastrukture. I ono što je glavni cilj te analitičke podloge je da u stvari sad smo sagledali u stvari cijelu problematiku prostorno-planske dokumentacije, jer nam je u stvari to krovno, to su nam krovni dokumenti temelje kojih možemo dalje razvijati i planirati biciklističku infrastrukturu. Evo, mi kao grad Split stvarno imamo na tjednoj bazi sastanke članova projektnog tima urbane mobilnosti i pokušavamo pronaći modele i najbolje mogućnosti za razvoj biciklističke infrastrukture. I evo, nadamo se da ćemo u budućnosti imati rješenje za izgradnju biciklističkih prometnica zbog sigurnosti naših građana. Cilj je implementirati inteligentni transportni sustav. Mi smo stvarno jedan dobar primjer prakse u kojem je ovakav sustav javnih bicikla jedan od najboljih modela i najuspješnijih modela iskorištenosti bicikli kada govorimo o javnim sustavima. A što se tiče drugih oblika mobilnosti, evo, prethodno sam napomenila, na tjednoj bazi imamo sastanke s projektnim timom urbane mobilnosti i evo, uskoj suradnji sa tvrtkom Split Parking, tvrtkom Promet i ostalim dionicima u prometu razrađujemo modele u kojima ćemo poboljšati urbanu mobilnost. Također moram napomenuti da grad Split je u fazi potpisivanja ugovora za implementaciju inteligentnog transportnog sustava. To je isto projekt koji se sufinancira europskim sredstvima, koji se ostvari odnosi na modelu pametnog upravljanja prometom, gdje ćemo promijeniti 70-ak semafora, te ih spojiti u jedan sustav i oformiti ured za promet koji će upravljati u stvari cijelom prometnom infrastrukturom koja bude uređena u sklopu tog projekta. Očekivano vrijeme izgradnje projekta je sredina 2024. godine. Očekujemo, cijeli taj projekt je zamišljen po modelu Design and Build. Tvrtka koja je dobila ugovor će prvo morati dizajnirati cijeli model i softversko rješenje, a onda ćemo nakon toga krenuti u izmjenu semafora i realizaciju cijelog projekta. A prema projektnoj prijavi očekivano je da ćemo negdje sredinom 2024. godine imati implementiran sustav inteligentnog transportnog sustava. Sustav javnih bicikala donosi smanjenju onečišćenja zraka na lokalnoj i globalnoj razini. I to sam prethodno napomenula, najveći broj naših korisnika su stvari građani grada Splita, međutim u turističkoj sezoni veliki broj korisnika, odnosno i to je uglavnom odnosi se na mlađu populaciju, za dolazak na plažu koristi sustav javnih bicikla jer im je evo to brže i jeftinije prijevozno sredstvo, dostupno im je od 0 do 24 i evo možemo u stvari reći da oformljavanjem ovog sustava javnih bicikla u stvari populariziramo prijevoz nultom emisijom, odnosno smanjujemo onečišćenje našeg okoliša. Saznali smo i kako je nastala ideja projekta Biraj biciklu. Evo, ideja se u stvari stvorila kroz jedan drugi projekt koji se zove Remedio, koji se financirao iz programa Interreg Italija-Hrvatska i u sklopu tog projekta su postavljene prve postaje i nastavkom, ne znam, dvije godine nakon u suradnji sa Splitsko-dalmatinskom županijom smo nastavili postavljanje bicikla kroz projekt Sutra i evo u sklopu poziva i tu mehanizma se otvorila prilika da još više raširimo cjelokupni sustav javnih bicikla i na naše projektne partnere i evo
time smo u stvari imali malo veće ulaganje u tu cijelu biciklističku infrastrukturu i nadamo se da ćemo to u budućnosti nastaviti, pogotovo zato što u novoj financijskoj perspektivi se isto su se otvorile prilike za ulaganje u biciklističku infrastrukturu. Evo, nadamo se da će grad Split i druge jedinice lokalne samouprave nastaviti razvijati razvijati i popularizirati ovaj prijevoz sa nultom emisijom. Dvije su opcije plaćanja, godišnja pretplata i prepaid opcija. Pa sustav trenutačno funkcionira tako da imate dvije opcije plaćanja. Jedna opcija je godišnja pretplata koja iznosi 200 kuna i korištenjem te pretplate imate neograničen broj korištenja bicikla u nekakvom 30-minutnom intervalu. Dok druga je opcija, prepaid opcija, u kojoj za običnu biciklu plaćate 5 kuna za njeno korištenje, a za električnu biciklu 10 kuna. To se odnosi na jedan sat korištenja. Sustav javnih bicikala dostupan je svima. Ja se iskreno nadam da je našim građanima cilj u stvari korištenja ovog sustava, osim zaštite okoliša i poticanje njihovog zdravlja. I evo, nadam se da ćemo sljedeće godine imati još veći broj pređenih kilometara i potrošenih kalorija i da će naši građani što češće koristiti ovaj sustav javnih bicikla, pogotovo evo što smo svi svjesni toga da je grad postao lagano zagušen sa automobilima i kad dođete praktički u centar grada da jednostavno nemate prostora da parkirate automobil. I evo, iskoristit ću priliku da stvarno sve građane pozovem da iskoriste sustav, jer i u samom centru grada i sada u svakom skoro kvartu imamo postaju i dostupne su svima. I evo, trudimo se da, odnosno gradska tvrtka Split Parking se trudi da sve postaje u svakom trenutku imaju postavljenu biciklu i da građanima ostvaruju siguraju nesmetano korištenje cijelog sustava. Veliko zanimanje o novom sustavu odvajanja otpada iskazali su stanovnici Plokita, koji su posjetili informativni štand Čistoće Split na tržnici Sučedar. Predstavnici Čistoće odgovarali su na pitanja zainteresiranih građana, a pridružio im se i gradonačelnik grada Splita Ivica Puljak. Na informativnom štandu građani su dobili besplatne vrećice za odvojeno prikupljanje biootpada, papira i plastike. Taj otpad, podsjetimo, odvajaju u polupodzemne spremnike postavljene na 12 lokacija na Plokitama. Upravo su pozicije spremnika iscrtane i na novim platnenim vrećicama koje su podijeljene građanima, a koje mogu koristiti za dnevne potrebe i tako smanjiti korištenje plastičnih vrećica. Djelatnici Čistoće, predvođeni direktorom Ivicom Karoglanom, podijelili su im i magnete koji objašnjavaju boje polupodzemnih spremnika te letke u kojima je detaljno objašnjen novi sustav odvajanja otpada. Veliki interes građana oko uvođenja novog načina odvajanja otpada pokazao nam je da itekako postoji volja za boljim odvajanjem otpada, a samim time još čišći i ljepši Split. Vjerujem kako će i rezultati Splokita to ubrzo i pokazati, te postaviti primjer za cijeli grad, izjavio gradonačelnik grada Splita Ivica Puljak. Projekt polupodzemnih spremnika će se Splokita proširiti u sve ostale gradske kotareve, a odvajanjem korisnog otpada u za to predviđene spremnike, građani Splita utjecat će direktno na smanjenje onečišćenosti vode, zraka i tla, uštedu energije i smanjenje količine otpada kojeg više nije moguće reciklirati. Park šuma Marjan ide u dobrom smjeru. Predsjednik društva Marjan istaknuo je da je zadovoljan trenutnom situacijom na Marjanu. Evo, ja sam baš malo prije došao s Marjana i baš moram kazati da sam zadovoljan, recimo, kako se uređuje i zapravo se sad počela je, mislim, prekjuć, odnosno jučer je zapravo, ili prekjuć je počela sječa ovih
kako je bilo najavljeno zadnji put u emisiji, ovih zaraženih, preostalih zaraženih stabala i počelo s uređenjem dijela par šume Marjan iznad Lubinskog porta. Sada je to otprilike već možda 2 hektara uređeno. Točno iznad Lubinskog porta sa gornje strane, pa ko prođe vidit će kako bi zapravo trebao Marjan izgledati za nekih 10 godina, cijeli Marjan. Ja? Tako da s tim sam baš eto zadovoljan što se tiče toga i isto tako kreće i sadnja. Upravo je, mislim da su Hrvatske šume poslale ponudu u gradu Splitu i to ovaj tjedan, ne znam točno kolika je ponuda, ali znam da su naručene 4 vrste sadnica, se sad planira i to ponovo alepski bor, pinija, česmina i hrast medunac, te 4 vrste sadnica će biti sad u ovoj prvom, ajmo tako reći, naletu sadnje će, evo, sa tim sadnicama će se saditi, tim vrstama, evo, pošumljavati. Uskoro kreće i akcija pošumljavanja. Evo, ovdje je najvažnije to da zapravo ovlašteni inženjer šumarstva odredi koje vrste i točna mjesta gdje će se to saditi. A onda to samu sadnju mogu to i mogu izvršiti volonteri i mogu, i vidit ćemo hoćemo li pozvati. Evo, to bi trebao grad Split pozvati, ali u svakom slučaju to je evo sada u pripremi, evo to je, jer se tražilo, jer ne može se to nabaviti sadnice bilo di kod ovih šta prodaju sadnice, to mora biti šumski reprodukcijski materijal, odnosno mora biti proizvedeno od strane licencirane firme da bi to moglo biti, da bi se moglo koristiti te sadnice za pošumljavanje. Znači mora imati posebni taj certifikat da su sadnice pogodne za sadnju u šumi. I naravno u skladu sa programom gospodarenja, i evo te 4 vrste koje sam rekao su se našle, su se kod, mislim da je u rasadniku u Piketu, to je od Hrvatskih šuma, njihov rasadnik, i jedino kod njih se to može nabaviti. Evo, to je, uglavnom to je sad u tijeku. Evo. Istaknuo je važnost održavanja ekoedukacija. A naravno, zato je kažem da ćemo vjerojatno i pozvati građane kad bude to, se krene u tu sadnju, ali sve naravno uz nadzor ovlaštenog inženjera šumarstva koji će, ako će i doći zainteresirani pojedinci ili volonteri, točno će im se biti objašnjeno i pokazano što i kako i zašto. Gdje se šta smije saditi, gdje se ne smije saditi, odnosno mora biti, nije na svim mjestima na Marjanu, naročito ova mjesta koja su najviše osjetila ovo kad je bila ta sanacija, koja su ogoljena, tu će se najviše saditi, na nekim mjestima se neće uopće saditi, tako da evo, to su te nekakve situacije koje evo po prvi put će se događati na Marjanu, odnosno mi nismo imali sadnje nekakve organizirane, ozbiljne sadnje, ne znam kako, to sigurno nije bilo zadnjih možda i 50 godina. Tako da evo po prvi put se kreće sad u tako nešto. Nakon uspješno održanih radionica za djecu mlađeg osnovnoškolskog uzrasta na izletištu Jadro, evo prilike za sudjelovanjem na novoj radionici koja je namijenjena djeci svih uzrasta. Eko čitaonica radionica će se održati u srijedu 28. prosinca od 11 sati do 12 sati u Centru za posjetitelje, a sva djeca su dobrodošla. Oni koji nisu bili u prilici obići izletište uz stručno vodstvo mogu to napraviti u četvrtak 29. prosinca od 12 sati i 30 minuta do 13 sati i 30 minuta. Svi oni koji žele posjetiti izletište Jadro do 6. siječnja 2023. godine mogu doći utorkom i četvrtkom
od 12 sati do 17 sati i srijedom i petkom od 10 sati do 15 sati. Nedjeljom i ponedjeljkom je izletište zatvoreno.